Ja imamo nestašicu stanova, onda... Dragi moji gosti, želim da vas pozdravim. Samo HT plaće, sve dragi prijatelji, dragi gosti, ne znam ko mi ovdje nije prijatelj, tako da ja vas sve lijepo pozdravljam na ovoj prvoj radionici naše međunarodne konferencije Očuvaj svoju raznolikost, koju u suradnji sa općinom Škofja Loka organizira Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Komušina i Škofja Loke. Lahko pozdravim na našem mestu, ki je ponosno tudi na svojo odprtost, da smo odprto mesto na različne načine. In mislim, da je to ena naloga, ena zadaća koju trebaš uvijek negovati i raditi na njoj. Dobrodošli na prvi današnji okrugli stol na temu višejezičnosti i razvijanja europske manjinske perspektive. Bom rekla v slovenščini, dober dan in dobrodošli na prvo današnjo okruglo mizo. Tema je večjezičnost in razvijanje evropske manjšinske perspektive. Lijep pozdrav. Sad kad sam slušala gospođu, odlučila sam da ću totalno promijeniti ono što sam možda ću sjest da smo na istoj razini. I baš bi voljela da je ovo nekako razgovor, da se svi čujemo, slušamo. Rođen Njemac, ali studirao sam srpsko-hrvatski jezik na fakultetu kao tumač i radim već 25 godina u nekom udruženju građana u Berlinu. Evo, mi dolazimo iz jedne tradicionalno više jezične sredine, multikulturalne i više konfesionalne, imajući u vidu da je Vojvodina poznata po tome da ima 24 nacionalne zajednice. Bosna i Hercegovina kao država ima 17 priznatih nacionalnih manjina. I nikako da se to pokrene sa nekakve mrtve točke, da to ljudima ne smeta. Koji se jezici govore u Sloveniji i onda ja sam bila prijatno iznenađena da su tu i srpski i hrvatski, ali je bilo bošnjačke. Ja kažem, Miloše, nije bošnjačke, nego je bosanske, reci profesorici. Onda sam obratila, ne, ona kaže da je bošnjačke, rekao dobro. Koliko je Slovenija spremna da zaštiti sebe i svoj narod. I sodelovanje z različnimi nevladnimi organizacijami, drugim tudi z društvom Komušina, ki će organizira tole konferenco. Umjetničko društvo Komušina Škofja Loka ustanovljena je 1993. godine i predstavlja dobrovoljnu, humanitarnu, neprofitnu manjinsku organizaciju čiji je glavni cilj očuvanje kulturne baštine Hrvata iz Komušine u Bosni i Hercegovini. Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Matija Gubec je osnovano 1946. godine, iako kulturni oblik postojanja datira iz 1927. godine kada je osnovano Hrvatski seljački prosvjetni dom u Tavankutu i od tada zapravo počinje kulturni organizirani oblik djelovanja. U našu udrugu većinom dolaze migranti, zapravo migranti iz bivše Jugoslavije, ali iz Rumunije, Bugarske i Mađarske, znači južno-istočne Europe. Što se tiče lokacije, geografski položaj itekako povoljan, da kažem, imamo blizu je i Hrvatska, a s druge strane blizu je i Srbija, znači da kažem, nalazimo se na nekoj tromeđi. Vijeće Srpske nacionalne manjine osnovano je 2003. godine prema Ustavnom zakonu Republike Hrvatske s ciljem očuvanja tradicije i kulture Srba na području Varaždinske županije. Hvala svima za zanimljive priče iz vaših krajeva, iz vaših društava. Ja bih se sada vratila na naš program. Našim obiteljima uglavnom govorimo hrvatski jezik, tamo radi, tamo u budžetu, volim da se druži s našim društvima. Tako da to ne pomeni da Slovenija ne skrbi. Dobar dan svima, da vas pozdravim. Ja dolazim iz Zagrebačke županije, predsjednik Srpskog narodnog vijeća. Malo ste se nejednakomjerno rasporedili. Tamo će prevagati. Više vas je na lijevoj strani. Ona mora biti malo, ne znam, mora biti nešto da bi na kraju mogla biti sretna. I to sam ja baš tu vidio kod ti rupa. I još i nisam izbušio. Danas će, umjesto Ivana će Admir otvoriti radionicu. Danas ćemo opet nastaviti razgovarati u biti o onim temama o kojima smo već jučer razgovarali. Dakle, još uvijek smo tu na temi više jezičnosti i na osnovnoj temi. Imam 5 djece i 11 unučeva.
Djeca su rođena u Bosni, sva došla. Nije tako bilo masovno kao iz Bosne konkretno, ajde da primjer. U Hercegovini moraju govoriti hercegovački. Da, ima hercegovački. Kako nema? Ja imam specifičnu situaciju. Meni je otac Sirijac. Neke druge sredine da možda teže to prihvaćaju. Ja sad dolazimo do onoga, da se vratimo malo nazad, ne? Koji 100-tinjak godina, ne? Hvala. I to je već, to je napredak, da umijemo otvoriti komunikacijske kanale, da se umijemo umrežavati. Lada Susnović, dolazim iz Hrvatskog kulturno-prosvjetnog društva na Republici Stavankuta. Ja dolazim od Austrije, zastupam klub Goriča. Ja sam Milan Mirčević, predsjednik Vijeća Srpske nacionalne manjine Varaždinske županije. Ja sam Pejo Mijatović. Predsjednik društva, 10-ak godina. Dobar dan ispred domaćina Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Komušine Škofje Loke, Damir Kalman, voditelj projekta. Pozdravljam naše partnere projekta Očuvaj svoju raznolikost. Došli su iz Njemačke, Austrije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine te iz Srbije. Poštovani prijatelji, poštovani predstavnici partnerskih organizacija, poštovani članice i članovi. Da me bojka brsta mine, a da mi je breg snega sa planine i Antonine. Oj moj rodni kraj, tamo gdje sam rođen ja, zapustim proklete